Novo ljeto, isti običaj. Hrvatska radiotelevizija još je jednom izazvala bijes Dalmatinaca odlukom kako neće prenositi prvu utakmicu drugog pretkola Europa lige između Dundalka i Hajduka. Navijači Hajduka koji neće na put u Irsku s voljenim klubom neće moći pratiti ovogodišnju europsku premijeru na programu državne televizije. Suočeni s brojnim pitanjima gledatelja i platiša nemale pretplate zašto utakmica nije uvrštena u program, s Prisavlja su rekli kako su ove godine preopteretili budžet velikim događanjima poput svjetskog prvenstva i olimpijskih igara, te financijski ne mogu pratiti gostujuće utakmice pretkola europskih natjecanja. Tako, osim Hajduka, na jedinoj državnoj televiziji nećemo moći gledati gostujuće utakmice ni Rijeke ni Splita. Naravno, manje građanski, a više Mamićev Dinamo ne spada među ostale i po dobrom starom običaju ima poseban tretman. Treba odati priznanje sportskoj redakciji HRT-a. Naime, i do sadašnjih godina državna je dalekovidnica preskakala Hajdukove utakmice u pretkolima, no tada su izmišljali razne izlike, poput domaće produkcije neće raditi prijenos pa nemamo od koga otkupiti, pravo na prijenos polažu razno razne agencije koje nam ne žele prodati i slične bajke. Naravno, kako nikad ništa od toga nije bila istina. Ove godine su bar imali obraza reći o čemu se točno radi. Nemamo novaca, tvrde urednici. I da, netom završen projekt svjetskog prvenstva na način na koji ga je HRT2 radio zaista iziskuje mnogo izdataka. Treba platiti puste stručne analitičare koji za svoje povremeno i smiješne analize i evidentno stupidne izjave inkasiraju i nekoliko tisuća kuna po emisiji. Treba platiti i sudačkog eksperta da nam objasni kako udarac koljenom u glavu nije za crveni karton. Treba platiti komentatore koji valjda pod utjecajem brazilske vlage i sunca, a ne nečeg drugog, u finalnoj utakmici na terenu vide Maradonu s brojem 10. Ili vijećaju o tome je li bio ofsajd nakon kornera, što je po pravilima nogometne igre teoretski nemoguće. Trebalo je platiti dnevnice vojsci novinara, snimatelja, tehničara koji su se zaputili u Brazil, jer bez njih doživljaj svjetskog prvenstva ne bi bio isti. No, istina je i kako je taj isti HRT utržio i popriličnu svotu na reklamama svih vrsta piva koja se proizvode u Hrvatskoj, sportskih marki, banaka, tako da ne možemo baš govoriti o čistom gubitku za jadnu, osiromašenu državnu televiziju. Za otkup prijenosa Hajdukove utakmice nema sredstava zato što se ona moraju čuvati za početak skijaške sezone. Inače, omiljenog sporta urednika sportskog programa Bruna Kovačevića, u kojemu smo, nakon oproštaja Janice i pada forme Ivice, kao nacija konkurentni koliko i u preponskom jahanju. Novac će trebati i za medvjede koji iz ledene dvorane kreću u pohod na Rusku ligu. Hajduk u Irskoj nećemo gledati, kao ni Rijeku ni Split, ali ćemo zato moći bodriti Mamićeve modre plaćenike koji, uzgred budi rečeno, ne mogu 20 ljudi skupiti na tribinama. Sve niz dlaku velikom gazdi.